Trojezični riječni gazofilacijum nastao je prije 1675. godine. Dijelom u Lepoglavi, no Pavlin Ivan Belostenec nije ga dovršio. Nakon autorove smrti čuvanje u Pavlinskom samostanu do tiskanja 1740. godine, kada su ga dovršili Pavlini Jerolim Orlović i Andrija Mužar. Upravo se originalni primjerak tiska na više od 2000 stranica mogao vidjeti u Lepoglavskom domu kulture, na znanstvenom skupu o gazofilacijumu i njegovom autoru, jezikoslovcu i leksikografu Ivanu Belostencu. Prema riječima akademika Josipa Bratulića, Belostenec je stup na kojem počiva hrvatska jezična znanost. On je bio jedan od rijetkih filologa tada koji je shvatio da Hrvati govore ikavski, ekavski i ekavski. I uredio je svoj slovopis, danas bismo rekli pravopis, tako da je svaki od tih Hrvata, ikavaca, ekavaca i ekavaca, mogao hrvatski jezik čitati onako kako ga je naučio od svoje majke. S obzirom na to da se kretao među Kajkavcima i Čakavcima, Belostenec je vodio brigu i o tropismenosti jer je uvidio da Hrvati ne pišu samo latinicom, već glagoljicom i hrvatskom čirilicom. Belostenec je bio Pavlin, a upravo su oni započeli s visokim školstvom u Hrvatskoj, točnije u Lepoglavi. Ako možemo reći da u Lepoglavi je osnovana prva gimnazija, prvo sveučilište sa pravom dodjeljivanja doktorata, da u onom vremenu 16. 17. stoljeća da je Lepoglava zaista bila katedrala hrvatskog duha. Uz Dubrovnik, uz Beč, Lepoglava zaista može reći da je dala puno u razvoj kulture. Želja nam je da bismo jedan drugi možda simpozij malo veći održali u samostanu Pavlinskom, koji se sada obnavlja. Nažalost, malo smo zastali sa obnovom, ali nadamo se da ćemo to jednog dana obnoviti da bi se u tom samostanu mogli održavati mnogi, mnogi znanstveni skupovi. Gradonačelnik Škvarić tom je prigodom najavio kako je zbog iznimnog doprinosa Pavlina Belostenca hrvatskoj kulturi i jezikoslovlju pokrenuta inicijativa za preimenovanjem gradske knjižnice u knjižnicu Ivana Belostenca. Znanstveni skup u Lepoglavi prepoznalo je i Ministarstvo kulture, koje je financijski potpomoglo njegovo održavanje.